Evo nekoliko savjeta za najbolju picu u kućnim uvjetima. Svakako koristite visoko proteinsko brašno. Tijesto će se lakše umjestiti čak i bez miksera, ljepše rukovati i neće pucati pri razvlačenju. Za autentičnu picu napravite predfermente, bigu ili poliš za više okusa, a zatim iskoristite hladnu fermentaciju za daljnji razvoj tijesta i prilagodbu vašem rasporedu. Podignite hidraciju tijesta na minimalno 70%. Viša hidracija tijesta će nam pomoći nadoknaditi štetu koja se prouzrokuje nižim temperaturama i produljenim pečenjem u kućnoj pećnici. Potrebno je imati kamen, čelik za pečenje ili gusenu tavu koja će se dobro zagrijati i zapeći dno pice. Raspalite pećnicu što je više moguće i dobro zagrijte kamen ili ploču, minimalno 30 minuta. Nemojte pretrpavati picu raznim nadjevima i pazite na sastojke koji ispuštaju puno vlage kao šampinjoni ili mozzarella. Previše sastojaka će produljiti vrijeme pečenja što će za uzvrat osušiti tijesto.